Mladen Bojnišćak, predsjednik društva za sport i rekreaciju Jastrebi Extreme. Znači, mi smo organizatori utrke 24 sata Japetića. Drugu godinu za redom se održava ova utrka, prijavljeno je 100 natjecatelja. Nalazimo se tu pored plenarskog doma Žitnica. Ideja je da promoviramo svih 6 staza koje vode plenarskih do plenarskog doma Žitnica i da ljudi upoznaju te staze. Koncept utrke je da se moraju proći svih 6 staza, tek nakon toga kreće natjecanje i jako smo zadovoljni odazivom i utrka traje 24 sata, tek smo u stvari na početku i onako oduševljeni su svi naši natjecatelji i nadamo se da će sve proći u najboljem redu i da će svi biti zadovoljni. Do sutra ujutro do 8 sati traje natjecanje pa ćemo uživati u ovom cijelom lijepom danu, a i slijedi nam isto lijepa vedra noć pa ćemo provesti dan i noć na Japetiću. Ovo je tepe, kako ne vara, onda je... Ovo je bilo da vara. Ima, ne?